kad će to biti na raspravi? I ako može, koliko ste iskupili, ste se potpisali? Dakle, što se tiče potpisa za raspuštanje Sabora, to morate znati. Što se tiče potpisa za raspuštanje Sabora, to morate znati. Potrebno je 30, skupljeno je nešto više od toga. Pridružili su nam se i kolege iz Mosta i Hrvatski suverenisti. Oni su predani ovog jutra. A kada će biti na rasporedu? Sljedeći tjedan sigurno. Kojeg dana? Ovisi o Jandrokoviću i čekamo da nam kaže kada će to biti i kada ćemo o raspuštanju Sabora glasati. Rok je 7 dana, to mora biti sljedeći tjedan. I